Mi u Profitletu s ponosom vjerom možemo reći ono što živimo svaki dan. Učitelj je na prvom mjestu. Učitelj je s pravom, mogu reći da rade posao. Oni žive svoj posao. Biti učitelj znači imati svoj poziv. Raditi svakodnevno s djecom, poučavati ih i pomagati im da zrastu u kvalitetne ljude, to doista ne može biti samo posao. I zato kažemo s pravom da su učitelji na prvom mjestu. Bez učitelja sav naš trud, strast za stvaranje i prenos znanja bi potpuno uzalud. Zajedno, učitelji mi, možemo omogućiti djeci znanje koje će im pružiti šansu za uspjeh u životu.